Hvaljen Isus i Marija, učenici 6. razreda, dobrodošli u video lekciju katoličkog vjeronauka. Moje ime je Renata Rujić, a tema današnjeg susreta je sloboda. Nakon današnje video lekcije moći ćete razlikovati pojam unutarnje i vanjske slobode. Moći ćete povezati pojam slobode i odgovornosti, te prepoznati i navesti primjere izbora slobode iz Svetoga pisma, kao i primjere iz svog svakodnevnog života temeljene na Isusovom zlatnom pravilu. Kao i svaki naš sat vjeronauka, pa tako i ovaj, započinjemo molitvom. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Pokaži mi, Gospodine, putove svoje. Nauči me svojim stazama. Istinom me svojom vodi i pouči me. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Za današnji rad vam je potrebna bilježnica i pribor za pisanje. Ispred vas je fotografija, promotrite je. Razmislite i naglas ili u sebi izrecite prvu asocijaciju na nju, prvu misao, misli koje se stvaraju u vama dok je gledate. Zaustavite video i razmislite. Sigurno ste izrekli ili promislili na ljeto, prijatelje, put, otići negdje daleko od svih, sloboda, raditi nešto veliko i daleko. A vjerojatno ste više puta upotrijebili riječ sloboda. U književnosti, umjetnosti, filmu i u vašim udžbenicima, časopisima, internetu nalazimo često na prizor ptica u letu koje pokazuju ljudsku slobodu. Često i vi kažete, slobodan sam, imam pravo raditi što me volja. Ma naučit ću kad budem htio ili htjela. O slobodi sanjamo, za njom čeznemo. Ali što je sloboda? Imam li ja slobodu? Gdje je mogu pronaći? Odgovor na to pokušali su dati i mnogi pisci, pjesnici, književnici, mislioci, kada su pisali o slobodi. Njemački pjesnik Goethe kaže, slobodni ste kada vam je savjest čista. Pavao u poslanici Galačanima piše, doista, vi ste braćo na slobodu pozvani, samo neka ta sloboda ne bude izlikom tijelu, nego ljubavlju služite jedni drugima. A naš književnik Ivan Gundulić o slobodi piše, o lijepa, o draga, o slatka slobodo, dar u kom sva blaga višnji nam Bog je dom. Grčki filozof Seneka kaže, nijedan čovjek nije slobodan dok je rob tijela. Ili, biti slobodan to znači imati pravo činiti sve što nije na štetu drugih. A Bernard Shaw bi zaključio, sloboda znači odgovornost, zato je se većina ljudi i boji. Pročitajte još jedanput u sebi ove misli i malo razmislite o njima. Zaustavite video i u svoju bilježnicu napišite naslov sloboda. Ispod naslova nacrtajte oblake i u njih upišite u čemu ili kada se osjećate slobodno. Što je vama sloboda? Je li to kada radite što god hoćete? Jeste li slobodni kada koristite neke stvari? Mobitel? Ili neograničeno korištenje računala? Jeste li slobodni u igri? Jeste li slobodni u svom stilu odjevanja? Ili ste slobodni kada odabirete sport kojim ćete se baviti? Što ćete čitati? Sigurno ćete vrlo brzo ispuniti sve nacrtane oblake.
Slobodu možemo podijeliti na vanjsku i unutarnju. Vanjska sloboda je kada nismo fizički, tjelesno zatvoreni ili zarobljeni, a unutarnja sloboda je sloboda izbora, sloboda odabira. Unutarnja sloboda se dijeli na pozitivnu, a to je izbor dobra, a to znači čovjekovo opredjeljenje da učinimo dobro, da izaberemo ljubav, pravdu, služenje drugome, razumijevanje, mir. Ili unutarnja sloboda može biti negativna, to je izbor zla. Da odabiremo da ćemo biti srditi, da ćemo mrziti, da ćemo govarati, da ćemo krasti. Sloboda nam omogućava izbor. To je vaš izbor. Što ćete učiniti i kako? Tako što ćete donijeti odluke. I sloboda uključuje donošenje odluka, koja neće biti na štetu vama, niti drugome. A onda je sloboda i odgovornost, a to znači da snosimo posljedice svoga izbora. Pa bi mogli zaključiti da je sloboda mogućnost činjenja dobra, a izbjegavanja zla. U izboru slobode nam pomaže savjest. Savjest je kao svjetionik slobode. Znate da svjetionik pomaže pomorcima u olujnim noćima da sigurno odaberu svoj put. A savjest kao Božji svjetionik, kao Božji glas pokazuje nama izbor pravoga puta u život. Kada izaberemo dobro i naša nam savjest kaže da smo ispravno postupili, zadovoljni smo, a kada ne postupimo po savjesti, tada znamo da nismo niti slobodno niti odgovorno postupili i naša nas savjest muči. U Svetom pismu se na puno mjesta govori o slobodi i njezinim posljedicama, pozitivnim i negativnima. Pogledajmo neke primjere. Tko je na slici? Kako su iskoristili slobodu izbora? Što je posljedica njihovog izbora? Prepoznajete, radi se o Adamu i Evi. Sloboda izbora je, odbili su poslušati Boga. A posljedica njihovog slobodnog izbora je gubitak milosti, napuštanje raja zemaljskoga. Nakon Adama i Eve i knjige Postanka nastavljamo dalje. Imamo novi starozavjetni lik na slici. Možete li prepoznati tko je on? Što je odlučio? Koja je posljedica njegovog izbora? Pogodili ste, radi se o Noji. Noa je izabrao poslušnost Bogu unatoč podsmijehu drugih. Oblačića na nebu nije bilo, a Noa je odlučio graditi korablju. Posljedica njegovog slobodnog izbora je što je milošću Božjom preživio on i njegova obitelj. Prepoznajte biblijski lik na slici, naravno Abraham. Kako je iskoristio slobodu? Pa krenuo je u nepoznato. Bog ga poziva i on kreće. Posljedica njegovog slobodnog izbora je Božji blagoslov, potomstvo, sin Izak i zemlja, obećana zemlja. Koga vidite na ovoj slici? Što su učinili? Što je posljedica njihovog izbora? To je Josip i njegova braća. U slobodi svoga izbora, braća Josipa bacaju u bunar zbog ljubomore, a onda ga prodaju trgovcima. Posljedica njihovog slobodnog izbora je život u laži i nemirna savjest. Na slici vidite opet Josipa. Josip ima slobodu izbora. Koju? Primiti braću i oprostiti im ili primiti braću i osvetiti im se. Što on čini? Izabire. Primiti svoju braću i oprašta im. Koja je posljedica njegovog izbora? Posljedica da se miri s braćom. A onda sve to pokazuje da Bog nekada i zlo u životu okreće na dobro. Isus puno govori o slobodi i odgovornosti. Poziva nas na izgradnju boljeg svijeta gdje u Božjem kraljevstvu uvijek u slobodu ide odgovornost za sebe i za druge. Poziva nas da svoju slobodu ostvarujemo čineći dobro, osobito prema svojim bližnjima.
Da bi nam pomogao u izboru, Isus nam daje savjet. Sve, dakle, što želite da ljudi vama čine, činite i vi njima. Daje nam pravilo, svoje, Isusovo zlatno pravilo. Kada čovjek čini dobro, on je sretan, radostan, a onda i slobodan. Pokušajte se prisjetiti i vi neke situacije kada ste učinili nešto za što ste bili uvjereni da imate pravo, jer ste slobodni. A možda ste kasnije nakon nekog vremena uvidjeli da vam taj vaš slobodan izbor i nije donio ništa dobro. Priča 1. Jedan dječak priča. Moji me roditelji jako ograničavaju, nema baš slobodu. Evo jučer, cijelo popodne sam se mogao dopisivati, igrati igrice sa svojim prijateljima, ali mama je odlučila da je dosta buljenja u ekrane i da moram posjetiti djeda koji živi sam. Drag je meni moj djed, ali bilo mi je draže biti s prijateljima. I posvađao sam se s roditeljima, pa oni na kraju nisu ni otišli u djeda jer je mamu zaboljela glava. Što mislite, u čemu se sastojala sloboda dječakovoga izbora? Koja je posljedica njegovoga izbora? Dječak je izabrao kazati ne, ne želim ići u djeda. Važnija mu je bila igra. Posljedica toga je bila svađa, majku je zaboljela glava i na kraju kod djeda nisu ni otišli. Priča 2. Mira ima prijateljicu Anu koja je povjerila tajnu. Riječ je o nekom obiteljskom problemu. Da bi se Mira svidjela ekipi cura koje su popularne u školi, ispričala im je Aninu tajnu. Poslije je bilo žao, ali već je bilo kasno. Cijela škola je doznala za to i sad se smije i ogovara Anu. Sljedeći dan Ana nije ni došla u školu. Što mislite o Mirinoj odluci? Kako je Mirina odluka utjecala na njezinu prijateljicu Anu? Pokušajte samostalno odgovoriti na ova pitanja. Priča 3. Dječak Tin priča, mom susjedstvu živi jedan beskućnik. Skriva se u obližnjoj šupi i tu spava. Dobar je, ne pravi nikakve probleme susjedstvu, a ipak ga moji prijatelji izbjegavaju i bacaju boce na njega. Odlučio sam, neni, tako se zove, beskućnik, pomoći da ga više ne zlostavljaju. Svaki dan prije škole ispred njegove šupe ostavim par boca koje sam pokupio i to tako da svi vide. Ne sramim se. Što mislite o Tinovom izboru? Kako je njegova odluka utjecala na život beskućnika? Ili što mislite, hoće li njegov izbor utjecati i na njegove prijatelje? Pa sigurno po slici možemo i zaključiti da se Tin osjeća dobro. Da je dobro učinio, a kada dobro činimo, onda naravno da smo i sretni i slobodni. I zato u svakodnevnom životu i vi imate mogućnost izbora u slobodi učiniti dobro ili ne. Sada zaustavite video i pogledajte svoje bilježnice i primjere slobode koje ste upisali u oblake. Razmislite, bi li sada nešto promijenili u vašem odabiru? Ako da, zašto? Pred vama je tablica sa nekoliko rečenica. Pročitajte rečenice i izaberite po svojoj savjesti, po svom izboru. Hoćete li iskreno odgovoriti? Slobodno odlučite sami. I na kraju, neka vas čuva dobri Bog i svojim zagovorom prati Marija pomoćnica.